Evo, s obzirom na to da smo jučer donijeli novu odluku u kojoj smo fiksirali cijene naftnih derivata izvan autoceste, tako da one budu 3 kune i 8 lipa za benzin, 13 kuna i 8 lipa za dizel, a 13,5 kuna za benzin, da to nismo napravili, cijena bi bila znatno skuplja, a kada isključimo mjere Vlade Republike Hrvatske da nije bila intervencija, cijena za dizel bi bila 16,64 lipe, a benzina 15,95 lipa. Svi ćete se složiti da to je jako visoko i zato cijelo vrijeme kontinuirano djelujemo, donosimo određene mjere kako bi pomogli i našim građanima, ali i gospodarstvu. Sa udrugom malih trgovaca naftom. Saslušao sam njihove prijedloge, sastanak je bio konstruktivan, otvorit ćemo jednu komunikaciju i nastojat ćemo zajednički doći do rješenja u narednim danima. Mjera koju smo mi jučer donijeli da fiksiramo cijene izvan autoceste je mjera na 2 tjedna, a za 2 tjedna ćemo vidjeti kakva će biti situacija, ali naglasit ću ponovno, sastanak je bio konstruktivan, dogovorili smo se da će ta komunikacija između udruge malih trgovaca naftom i ministarstva biti stalna i nastojat ćemo učiniti najbolje. Ono što isto tako moram istaknuti je da živimo u teškim i neizvjesnim vremenima gdje se brojni poslovni subjekti suočavaju i s problemima i s izazovima i nitko u ovoj priči neće proći, da tako kažem, neokrznut. Međutim, ono što mi možemo raditi kao vlada i kao ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je činiti sve da ove inflatorne udare prema našim građanima i prema gospodarstvu maksimalno ublažimo, jer mislim da smo svi svjesni da ova situacija je posljedica egzogenih djelovanja, situacije ruske agresije na Ukrajinu. Prema tome, ne možemo utjecati na cijene na globalnim tržištima, međutim, sve ono što bude u našim rukama, to ćemo činiti.